Ovim putem bih htjela da se zahvalim Medžlisu islamske zajednice Gradačac što me je pozvao kao predavača na temu rak dojke. Večeras je posjećenost bila velika, navode čak da je posjećenost veća nego ikada do sada. Zainteresovanost žena je velika i ovo je dobra situacija za druženje i za upoznavanje žena sa bolestima na ovom području. Hvala.